Kakav je odnos između vina i dijabetesa? Neka su istraživanja pokazala da su prevencija i liječenje vina i dijabetesa jako povezani. Istraživanja su pokazala da pijenje vina svakoga dana može pomoći u smanjanju šećera u krvi i čak spriječiti dijabetes tipa 2 kod nekih osoba. To djeluje zbog kemikalija koje se nalaze u vinu i koje učinkovitije razgrađuju razinu glukoze u krvi nije provedeno mnogo studija koje bi povezivale vino i dijabetes pa su rezultati neuvjerljivi sve dok se ne provedu daljnja istraživanja bolesnici koji su sudjelovali u ovim istraživanjima primijetili su sniženu razinu šećera u krvi u usporedbi s onima koji nisu svakodnevno pili vino do sada se čini da su svojstva vina jednako učinkovita kao i dijabetski lijekovi Navijači ove vrste liječenja preporučuju piti jednu čašu vina dnevno. Mnogi istraživači ne vjeruju da bi se liječenje vinom i dijabetesom trebalo kombinirati zbog visokog udjela kalorija u vinu. Budući da pretilo svremeno može dovesti do dijabetesa, oni koji svakodnevno piju vino bez potrebe za prilagodbom kalorija negdje drugdje u svojoj prehrani mogu dobiti na težini i vjerojatnije će se razviti dijabetes. Međutim, crno vino ima i druge zdravstvene prednosti, kao što su antioksidansi, koji sprječavaju rak i promiču zdravlje srca. Većina studija o crvenom vinu sugerira da je za jednu osobu dnevno pojesti više hrane nego štetno. Ima onih koji bi trebali izbjegavati piti crno vino. Oni s problemom alkohola ili povješću alkohola ne smiju piti ni jednu porciju vina. Pojedinci koji imaju alkoholičare u njihovoj neposrednoj obitelji trebaju piti samo s velikim oprezom. Unatoč pozitivnoj vezi između vina i dijabetesa, pacijenti ne bi trebali probati ovaj lijek bez prethodnog savjetovanja s liječnikom. Oni koji su već imali dijagnozu dijabetesa ne bi trebali prestati uzimati lijekove dok se vino ne dokaže. Ako dijagnoza nije postavljena, liječenje se ne smije započeti bez prethodnog savjetovanja s liječnikom. Drugi zdravstveni uvjeti mogu uzrokovati slične simptome kao diabetes tipa 2. Bexleštona. Istraživanja su provedena na crnom vinu tako da bijela vina i druge vrste alkohola možda nemaju iste učinke na zdravlje. Neki možda neće moći nositi alkoholna pića. Alergijske reakcije nisu uobičajene, ali se mogu pojaviti i dovesti do oticanja, crvenila i crvenila. Pijenje više od jednog dnevnog serviranja vina ili bilo kojeg drugog alkoholnog pića može dovesti do zdravstvenih komplikacija kao što su ovisnost o alkoholu ili oštećenje jetre.